Lani je s mjesta ravnateljice javne ustanove Kamenjak razriješena Maja Šarić. Istraživao se nestanak 1.000.000 kuna. No prije mjesec dana sud u Rijeci poništio je odluku općine Medulin o razrješenju Šarić. Ona smatra da bi se morala vratiti na tu poziciju, a načelnik Medulina Goran Bujić u nedavnim medijskim istupima tvrdio je da to nije točno i pokreće postupak protiv Šarić s obzirom da je, citiram, tijekom njenog mandata izvršeno više kaznenih djela protiv imovine, računalnih sustava, programa i podataka na štetu javne ustanove Kamenjak. Marko Percen. Na Kamenjaku more kristalno čisto, u samoj instituciji pak mutna voda. Na sve strane frcaju iskre između bivše ravnateljice Maje Šarić i općine Medulin. Šarić je naime razriješena lani zbog navodnih malverzacija. Oni terete da sam ja bila odgovorna osoba kada su 2018. po njima nestali milijuni sa ulaznih rampi. Ustanova potom podiže kaznenu prijavu i to protiv nepoznatog počinitelja radi neovlaštenog upada u računalni sustav naplate ulaza. Svakog zna ustanova kako sad jednom neko nepoznati upao u sustav. To ćete morati pitati njih. No općina šuti. Načelnik Goran Bujić poručuje da neće komentirati postupke u tijeku. Ovo je ulazna rampa na Kamenjak. Pravo pitanje za istraživačko novinarstvo bilo bi ostavljali ovakav sustav naplate bilo kakav prostor za malverzacije. Jer Kamenjak je tvornica novaca. Preko ljeta ovdje uđe i do 200.000 automobila. Svaki plati 80 kuna. Gdje odlazi toliki novac? Nama je prvenstveno trošenje sredstava namjenski za upravljanje područjem. I dodaje, od 2019. malverzacija nema. Sve je zabilježeno i izlazi i ulazi se bilježe u sustavu. Maja Šarić pak kaže drugačije. Pita se zašto su onda prihodi 2018. bili veći nego prošle godine. 2018. imali 6.000 kuna veće prihode nego 2019. godine i 1.000.000 kuna manje rashode. Ukotić odgovara. Prihodi su manji jer se 2018. ranije krenulo s naplatom. U godine 2018. se krenulo 2.5., a mi smo krenuli 29.5. i plus naplata je završila 30.9. U 2018. se radilo još 7 dana u 10. mjesecu. I tako u krug. Riječ bivše ravnateljice protiv riječi sadašnjeg ravnatelja. No dodajmo da je ovog rujna Riječki upravni sud poništio razrješenje Maje Šarić. Nakon gotovo 2 godine stvari su i dalje na početku.